Gledate N1 studio uživo. Pozdravljam sad predsjednika kluba zastupnika HDZ Branka Bačića. Dobrodošli. Dobar dan. Dakle, jučer ovaj neočekivani koalicijski sastanak u jednom zagrebačkom restoranu, premijer je navodno pitao koalicijske partnere jesmo li i dalje tim. Što su mu odgovorili? Pa nije to tako doslovno pitao. Kako je pitao? Slobodna interpretacija. Recite nam vi. Pa, prije svega nije to bio nekakav nenajavljen. Bio je to uobičajeni sastanak. Nije bio nenajavljen. On je dogovoren dan prije. Medijima nenajavljen. Odnosno, nije bio u Banskim dvorima, nego večera u restoranu. Zbog toga, da, htjeli smo nakon 3 godine mandata vlade, za mjesec dana će biti pune 3 godine, održati, s obzirom da nismo nikada se našli u tako jednom neformalnom ozračju, neformalnom mjestu, nego uvijek u Banskim dvorima, da evo, jednom iziđemo iz Banskih dvora, negdje sjednemo, ručamo zajedno i popričamo. Je li to neka potreba da se malo relaksiraju odnosi, pa zato neformalna atmosfera? Nije to, nije bila potreba, nego evo, dakle, to, što se tiče tog tajanstvenog ili nenajavljenog sastanka. A što se tiče onoga, predsjednik je otvorio raspravu, pokazao je ono što se u ovom trenutku radi na razini vlade, obrazložio i u tom razgovoru svi nazočni predsjednici klubova i predsjednici stranaka su dali predsjedniku vlade i vladi punu potporu s željom, s uvjerenjem, čvrstim uvjerenjem da je ova vlada najbolje rješenje za Hrvatsku i da moramo i trebamo odraditi mandat do kraja i da u tom poslu kojega radi Andrej Plenković zajedno s svim ministrima vladajuća većina u Saboru mu daje punu podršku. Bez zadrške. Kažete svi, je li to onda pojedinačno se svako od njih izjašnjavao? Svi smo sudjelovali, sastanak je trajao radni ručak ili kako želimo, trajao je gotovo 3 sata, svi smo imali prigode i svi smo sudjelovali u raspravi. Prema tome nitko nije prozivan, nego je svatko našao potrebu da se uključi. Ali Milan Bandić nije baš bio puno, dugo nije se zadržao, da, pa ga je mijenjao Varda. Što je s njim? Iskače li on iz tima? Pa ne, on je čak i prvi. Što je prvi? Govorio. Zato što je morao ići. I podržao? Podržao je predsjednika vlade i on i njegov klub. Niti najmanje, s obzirom na medijske špekulacije, ta njegova potpora nije bila uvjetovana bilo kakvim potraživanjima njegovog kluba. Gupu u Zagrebu ili nešto? Niti gupom, niti projektom, niti ničim. Ne znam dakle je takva informacija uopće u medijima istaknuta, jer je on isključivo govorio o radu svog kluba, potpore koju taj klub daje vladi. Ali prošli kasnije, petak, zbog njegovog kluba je glasanje odgođeno. Je li time pokazao mišiće da on drži ovu vladajuću većinu? Pa ne bi ja ulazio u to da li Bandić pokazuje mišiće ili ne. Ono što ja znam, jer ja surađujem, ne. Ono što ja znam, to da ja surađujem sa predsjednicima svih klubova i da je veliki dio kluba bio tamo. I da su bili normalne okolnosti. Mi smo bili odmah održali glasovanje. Nego u tom trenutku naših HDZ-ovih zastupnika nije bilo 3. Dakle, 2 jer nisu položili prisegu, pa nisu mogli glasovati, pa nisu mogli činiti ni kvorum. I s druge strane, jedan naš zastupnik imao je smrtni slučaj obitelji. I da toga nije bilo, da je HDZ bio u punom sastavu, mi bismo bili u 12 održali glasovanje, kako su se najavili zastupnici stranke Milana Bandića da će se kasniti, onda sam zatražio glasovanje, da se glasovanje odgodi do 1, kad ste vidjeli da onda bez problema ono odrađeno. Dobro, rekli ste jučer nije bilo razgovora o izjavama Milorada Pupovca, koalicija o tome već raspravljala. No evo, želim vas pitati, s obzirom da ste i vi i HDZ osudili njegov intervju u Delu, što vam je sporno u sad ovom intervju u Delu? Ne vraćamo se na prethodne izjave od kojih se on na neki način ogradio. Dakle, ja sam osudio onaj njegov, prvu njegovu konferenciju za tisak iz kolovoza. To sam gostujući na jednoj nacionalnoj televiziji rekao da to smatram neprimjerenim, netočnim i štetnim, takvu izjavu Milorada Pupovca, je da se te 3 teze koje je on tada iznio o Hrvatskoj kao destabilizirajućim faktorom u regiji, o modernoj Hrvatskoj, koja bi trebala biti na bilo koji način uspoređena sa nezavisnom državom Hrvatskom, i treća stvar, da ova vlada
stvara klimu nesnošljivosti u društvu, što sam dakle osudio i to, i mislim, i to držim i danas na isti način kao što sam i tada rekao, da je to potpuno promašene su teze, niti jedna od tih triju teza po meni ne stoji i nije točna. Ali on u delu nije ponovio te teze, zato vas to pitam. Zato vam i to kažem. Dakle, on je kasnije, kako što je premijer rekao, u svom stilu na svoj način, ipak značajno reterirao kad je u pitanju ova vlada, kad je u pitanju slijednost moderne Hrvatske odnosu na NDH. I mislim da je jasno i svima nama, ne da Hrvatska nije faktor nestabilnosti, nego Hrvatska nikad nije imala u svojoj povijesti i proteklih 28 i 29 godina ovako snažan međunarodni utjecaj i ugled i u Europi i u svijetu, pa prema tome odbijam bilo kakve pomisle o tome da smo mi destabilizirajući faktor. Što se tiče ovog drugog njegovog intervjua, on nije bio na toj razini koja je za mene bila neprihvatljiva, ali svejedno je imao par riječi koje, rečenica koje po meni također ne stoje. I kada govori o fašizaciji društva, i kada govori o... Pa dobro, evo da ja na brzinu preletim što je rekao. Rekao je da u kampanji za predsjedničke izbore, posebno među desnim kandidatima, dolazi do protumanjinske i protivsrpske pozicije. To ne možete nijekati da postoji ako jedan kandidat kaže da bi možda zabranio njegovu stranku. Drugo, spominje nekakav retrogradni proces koji traje, nijekanje ustaških zločina u Jasenovcu, relativizacija NDH, sve to u našem javnom, političkom i medijskom prostoru postoji. Hrvatska demokratska država. Pa zato vas i pitam, treba li prozivati nekoga zbog izjave u nekom intervju? Pa to je... Treba li se DORH baviti što je netko izjavio? Svatko od nas ko nastupa u javnom i medijskom prostoru, svatko od nas ko nastupa u medijskom i javnom prostoru, ima pravo iznijeti vlastite stavove. Oni mogu biti oštri, oni mogu biti i netočni, krivi, ali pri tome mora biti svjestan činjenice. I ja, i vi, i bilo tko. Da, netko drugi ko se s takvim stavima ne slaže, može vam odgovoriti na jednak, možda još grublji, neprimjereni način. Zato odgovornost za izgovorenu riječ mora postati kod nas, mora postati određena samokontrola. Nekad kada bi možda izgubili živce, malo neko kaže izbrojati do 10, pa tek onda reći, jer u ovakvom društvu, kao što je Hrvatska, a kao što ja vidim da nije drugačija situacija danas u Europi, niti u jednoj državi, svaka država ima, u Europi ima određene svoje probleme s kojima se nosi, koje rješava, kako rješava, i kod nas, dakle, je s jedne i s druge strane se čuju riječi. Međutim, to nije politika vlade. Mi jasno želimo jedno mirno, demokratsko, građansko društvo u kojemu ćemo se međusobno uvažavati, u kojemu, bar to ova vlada, jasnu poruku šalje, dakle da nam je stalo do snošljivosti, do razgovora, tolerancije, dijaloga sa manjinama. Je li normalno da u demokratskom, građanskom društvu onda HVIDRA podnosi kaznenu prijavu zbog Pupovčevih izjava i da sad se time bavi državno odvjetništvo i provodi izvide? Pa ja ne bih ulazio u rad državnog odvjetništva. Ja postavljam pitanje, imamo li verbalni delikt? To ćemo čućemo što će DORH. Znači ja, možda imamo, ako DORH zaključi. Postoji kazneni zakon koji propisuje određena postupanja i što jest što nije kazneno djelo. Ne bih ulazio i neću ulaziti i ne želim ulaziti. Državno odvjetništvo je neovisno pravosudno tijelo i bilo kakva moja izjava bi mogla predstavljati utjecaj, pritisak na rad državnog odvjetništva. Državno odvjetništvo nek samostalno radi. Hvidra nije podnijela kaznenu prijavu. Ona je samo rekla da očekuje da se DORH o tome... Đakić je izjavio da je kaznena prijava podnesena i da se izvidi provode. Ne, on nije. Ja sam razgovarao sa gospodinom Đakićom, koliko ja znam. Dakle, možda nije HVIDRA, možda neka druga udruga. Da, ne znam da li je neka, HVIDRA nije ponijela kaznenu prijavu, ona samo očekuje da DORH ocijeni da li su takve izjave protivne članku, čini mi se, 349. Kaznenog zakona, i
jučer na tematskoj sjednici Odbora za veterane Hrvatskoga sabora, za branitelje, Odbora za branitelje Hrvatskoga sabora, je rečeno dakle, da neće se uopće ni provoditi nikakva tematska sjednica na okolnosti. Ali neke udruge i dalje traže tematsku sjednicu izvan Milorada Pupovca. Pazite, što im vi odgovarate? Ja ne mogu nikome priječiti da traži tematsku sjednicu bilo kog saborskog radnog tijela, pa tako ni Odbora za branitelje. Živimo, kažem, u demokratskom društvu. Ja ono što želim i svojim djelovanjem i moja stranka jest da gradimo politiku u kojoj će se svatko u ovoj državi u Hrvatskoj u društvu osjećati ugodno, bez obzira je li pripadnik većinskog hrvatskog naroda ili manjinske stranke. Ali očekujemo svih, a pogotovo odgovornih ljudi u ovome društvu, pa ako hoćete političara, još i više predsjednika stranaka, da znaju kakve posljedice može u društvu dovesti neodmjerena riječ, čak nekad nepromišljena, a pogotovo ako je i neistinita, ne kažem lažna. I to je politika Andreja Plenkovića. Jesu li ovi napadi na Milorada Pupovca? I ne želim da se u društvu stvara dojam da Hrvatska demokratska zajednica niti vlada na bilo koji način projecira jedno stanje u kojemu bi se bilo tko imao povoda za takav nastup. Dobro, jesu li ovi napadi na Milorada Pupovca koji dakle ne prestaju zbog nekih njegovih izjava od kojih se ogradio pa sad novog intervjua, zapravo napadi na Plenkovića i rezultat unutar stranačke borbe u HDZ-u? Ne, ja mislim da ovdje gospodin Pupovac, ja sam to njemu i rekao i u razgovorima, mora znati da načinom i stilom, kako je to rekao, kada govorim i na bilo koji način doprinosi toj podjeli u društvu, da on stvara štetu onima, a to je u ovom trenutku vlada i ova Hrvatska, i politika Hrvatske demokratske zajednice, koja nastoji takve podjele i takve sukobe ukloniti iz društva. Drugim riječima, rekli ste mu da ne doljeva ulje na vatru, ako sam vas dobro shvatio. Pa, ne tako doslovno, ali to ne mislim, to je smisao, samo, je to ne mislim samo na gospodina Popovca, mm-hmm. To mislim na sve. Pustimo Hrvatska demokratska država. Rekli smo da postoji trodioba vlasti, postoji pravosuđe. Ja vjerujem hrvatskom pravosuđu. Bez obzira što će netko reći da je pravosuđe ovako ili onako. Nemojmo se miješati u rad pravosuđa. Razumijem frustracije ljudi, pogotovo onih čiji su članovi obitelji doživjeli teške zločine u Domovinskom ratu, pogotovo ljude iz Vukovara. Razumijem tu poziciju. Nije jednostavno vidjeti je netko šeta, a znate da je vjerojatno počinio zločin. Pustimo to policiji, pustimo to državnom odvjetništvu, nek se to procesuira, a nije dobro vršiti pritisak na institucije, jer ne mislim da će se s time bilo što postignuti. Ja vjerujem u te institucije. Je li točno da je premijer Plenković na sastanku sa ovim braniteljima iz HDZ-a, zajednica Gojko Šušak, rekao da bi zapravo izlazak SDSS-a iz koalicije izazvao prijevremene izbore i prije nove godine? Vidite, ja nisam bio na tom sastanku, imao sam službenu posjetu u Crnoj Gori, tako da ne mogu... A mislite li da bi došlo do prijevremenih izbora, dakle, da ono što Pupovac znam, izađe iz koalicije? Zajednica branitelja je dala podršku vlade i predsjedniku vlade. To je meni važno. Što se tiče budućnosti koalicije, ja držim, dakle, da ova koalicija na ovakav način posložena može funkcionirati i dalje. Da li bi bez nekog člana neke stranke koja je u ovom trenutku, pa i manjinskih stranaka u vladi dovela do rušenja koalicije, o tome ne mogu nagađati, o tome bih mogao i ima bi stav kad bi se do toga došlo. Dakle, ovako na hipotetsko pitanje ne bih mogao govoriti. Je li vam sporno da bivši ministar protiv kojeg se provode izvidi zbog sumnje na korupciju bude predložen u ime vašeg kluba za člana Odbora za zakonodavstvo? Govorim o Lovri Kuščeviću. Da, znam.
Lovro Kuščević je izabrani saborski zastupnik. To je njegovo radno mjesto. Jedno vrijeme je bio na predlog predsjednika. Postoji 28 odbora. Zašto baš u zakonodavstvo? Prije svega zato što je u odboru za zakonodavstvo, je dobro da sjede pravnici, isključivo pravnici. Lovro Kuščević je pravnik. Lovro Kuščević je bio ministar uprave. Ima znanja i sposobnosti i predispozicije da sjedi u tom odboru. Lovro Kuščević, skinut mu imunitet na zahtjev DORH-a kako bi se mogla provesti istraga o tome da li je ili nije. Sve to znamo. Svatko je nevin dok mu se ne dokaže suprotno. Sve to stoji. Da. Ali činjenica da je mora otići iz vlade, da se provode izvidi. Nije li ovo malo ipak pljuska odbor za zakonodavstvo? Pa ima odbor za sport i mladež. Lovro Kuščević neće biti veći, niti manji zastupnik, niti će biti nagrađen, niti će biti degradiran ako uđe u neko radno tijelo Hrvatskoga sabora. Nikakav njegov utjecaj veći neće biti to što će sjediti u nekom saborskom radnom tijelu. Dapače, saborski zastupnik koji ne sjedi u nikakvom tijelu je nagrađen. Ne treba raditi ništa nego dolaziti na plenarnu sjednicu. Mi ćemo vidjeti, ja ću sa Lovrom razgovarati, mi ćemo ovih dana vidjeti kako ćemo se postaviti. Hoćete povući taj prijedlog? Vidjet ćemo kako ćemo se postaviti. Što, možda ćete promijeniti prijedlog? Ja ne želim živjeti u državi u kojoj je naprijed netko kriv. Ukinimo pravosuđe, neki javnost, bilo koga nas osudi, vratimo lomače i giljotine na ulice, ukinimo pravosuđe i odmah u startu, zbog toga što je protiv nekoga otvorena istraga, proglasimo ga krivim. Ne želim na takav način nastupati. Ali politička i kaznena odgovornost nisu iste. Pa da, pa on nije, on nije više ministar. Dobro, ako sam vas dobro shvatio, razgovarat ćete s njim, postoji mogućnost da promijenite ovaj prijedlog. Mi ćemo razgovarati sa Lovrom, vidjet ćemo. Ne želim na bilo koji način da bi ili imenovanje, ili odustanak od imenovanja utjecalo na njegov pravosudni postupak. Toga se grozim, jer mislim da bi na taj način, bojim se reći, ako nisi, postaćemo poruku i mi, mislim da si ti kriv. Ja mislim da trebamo malo spustiti loptu. Lovro Kuščević u Saboru sjedi, to je njegov mandat. On je taj mandat dobio na izborima. Sutra nema glasanja. Zašto? Je li baš razlog ovaj što niste sigurni da će proći ako ga predložite ili još ćete razgovarati s njim? Nismo planirali prema planu rada Sabora sutra glasovanje. I iz tog razloga smo značajan dio naših zastupnika su na službenom putovanju i nisu u Hrvatskoj. Prema tome, sutra ne možemo glasovati jer je takav bio plan. Vjerojatno ćemo glasovati idući tjedan. I onda će biti prijedlog da Kuščević ide odbor za zakonodavstvo? Do tada ćemo se na razini kluba i stranke dogovoriti o tome da li će Lovro Kuščević biti član odbora za zakonodavstvo. Ali isto tako, ispričavam se, kao što bi netko mogao naći i iznijeti primjedbu na to što je član odbora za zakonodavstvo, možda on je pravnik. Nije za očekivati da bude u nekom odboru koji je apsolutno možda neprimjeren, odnosno neusklađen sa njegovim dosadašnjim radom. Uvijek nastojimo članove odbora postaviti u ne zastupnike koji poznaju tu materiju. Odlučit ćete idući tjedan. Da je on član pravosuđa, možda bila još i gora. Ne znam što bi se reklo da je član odbora za poljoprivredu, s obzirom da ga se povezivalo za tim njegovim radom i njegovim privatnim poslovima koje je obavljao i njegova tvrtka i tako dalje. Da je odbor za gospodarstvo, možda bi opet netko našao. Dakle, ako želite poslati poruku da kad ćete Lovro Kuščević ne može nigdje biti, onda je to druga stvar. Kad ćete razgovarati? Je li točno, evo, čuo sam informaciju da se čak i predsjednik stranke i premijer Plenković slaže s tim da se promijeni prijedlog da ne ide Kuščević u odbor za zakonodavstvo? Rekao sam da ćemo sjesti sa Lovrom. Dakle, pa ćemo donijeti odluku. Idemo drugu temu. Imate još problema u stranci. Donijeli ste nekakva pravila kako bi trebalo podržati predsjednicu, da nema tu odskakanja, da se ne bi ponovio crni labud, a onda se dogodile izjave Culeja i Penave, no nismo vidjeli nikakve sankcije. Dakle, za Penavu ste rekli razumijete Vukovar i sve to, ali što je s Culejom koji otvoreno kaže da on ima kandidata i ne podržava otvoreno Kolindu Grabar-Kitarović. Čini se da podržava Škoru.
Pazite, kažete imamo problema u stranci. Pogledajte malo unatrag nekoliko godina koliko je primjerice SDP u trećoj godini mandata imao rejting. Ima rejting, mislim da ga je u trećoj godini prestigla, bila Mirela Holi sa svojom strankom. Jest, istina. Da, da, mi smo najjača stranka koja ima 28% podrške birača. SDP vas sustiže. Ja mislim da bi brojne stranke htjele imati probleme koje ima Hrvatska demokratska zajednica i imati 28% rejtinga. Dakle, mi smo velika stranka, u našoj stranci se raspravlja, govori se, postoje nekad problemi i mi ih rješavamo. Rješavamo ih na demokratski način. Mi nismo donijeli nikakve regule, nikakva pravila kojima bi trebali svojim članovima stranke zabraniti govoriti, nego tvrdimo da smo u predizbornoj kampanji za predsjedničke izbore. Naš je glavni cilj i prioritet da Kolinda Grabar-Kitarović na tim izborima pobijedi. I očekujemo od svakog člana stranke da svoje osobne ambicije, koje su legitimne, a odnose se na unutarstranačke izbore i njihovu ulogu u tim unutarstranačkim izborima, sada za tome. Biće vremena za to. Pa zato vas i pitam kako gledat onda na izjave Steve Culeja i hoće li on imati neke sankcije ne podrži Kolindu Grabar-Kitarović? Stevo Culej je govorio u zakonitkama. Ja nemam potrebe niti namjeru ulaziti i odgonetnuti kakva je ta zakonitka Steve Culeja. Ja sam njega pitao kao predsjednik kluba: Steve, pročitao sam što si rekao. Je li ti podržavaš doista Škoru ili Kolindu? Logično je, Branko, da podržim Kolindu Grabar-Kitarović. To vam je rekao? To je rekao meni. Dobro. On je rekao da je to logično. Da ko treba biti. A hoće li biti da će on to sam procijeniti? Ja vjerujem da će Steve, bez obzira što nekad Steve ima tu svoju osebujnost u nastupu, podržati sigurno Kolindu Grabar-Kitarović. Evo, predsjednica u Americi sad nastavlja privatni posjet kćerci. Kad će onda objaviti kandidaturu? Imate li dogovor? Hoće li to biti sad kad se vrati u Hrvatsku idući tjedan? Nisam ja taj koji bi trebao objaviti datum gospođe predsjednice i njenu kandidaturu za novi mandat. Ona je rekla jučer, ako se ne varam, da će to napraviti uskoro kad se vrati u Hrvatsku. Ono što mi znamo, Hrvatska demokratska zajednica već polako se priprema kako bi joj omogućila što je moguće bolju kampanju i uvjeren sam da će pobijediti na izborima. Kako komentirate da je izjavila da je u inozemstvu lijepo reći da si Hrvat, a da to nije lijepo reći u Hrvatskoj? Pa, ne znam to kraj što je s time predsjednica htjela reći. Meni je lijepo reći i u Hrvatskoj. Ja sam Hrvat i to govorim iznimnim ponosom. I kao branitelj i kao čovjek koji voli ovu državu. I to isto tako s radošću kažem izvan Hrvatske, bilo gdje. Tako da stvarno ne mogu to komentirati. Ne znam u kom je to kontekstu rekla. Ja mislim da smo država u kojoj danas, evo, u 2019. godini možemo s ponosom reći da smo Hrvati i da ovo što ova vlada radi, pa ako hoćete Hrvatska demokratska zajednica, činimo sve da bi ne samo bili ponosni reći da smo Hrvati, nego da bi nam život bio što bolji. Da bismo mogli imati što je veći broj zaposlenih, što je moguće viši standard, da mladi ljudi ne odlaze i to je, tad možemo reći kad taj cilj ispunimo, a mislim da smo ispunili sve druge nacionalne strateške ciljeve, da je sad pred nama još samo taj cilj da Hrvatska bude što je moguće razvijenija država, tad ćemo još s većim guštom reći da smo Hrvati. Još jedna aktualna tema, idući tjedan bit će saslušanje Dubravke Šuice u Europskom parlamentu, ako se ne varam idući petak. Propituje se porijeklo njezine imovine, evo i neki briselski portali o tome pišu, da nije dovoljno jasno pojasnila otkud joj toliko kuća, kažu da milijune eura to vrijedi. Što vi kažete na takva pitanja na koja ona navodno nije konkretno odgovorila i bojite li se da bi mogla biti zaustavljena u Europskom parlamentu upravo zbog tog pitanja? Ja mislim da je ovo jedna akcija organizirana. Akcija ne bi li se onemogućilo u zadnji trenutak Dubravku Šuicu da postane potpredsjednica Europske komisije. Ako se ne varam, Dubravka Šuica je bila i u vašem studiju gošća. Ne znam da li je tada to bilo postavljeno pitanje, ali sam čitao u to vrijeme da je već ranije su se provodile istrage oko porijekla njene imovine.
i da u tom procesu nije se utvrdilo taj nesklad o kojemu se između prihoda i njene imovine, odnosno da je ta imovina kojom ona raspolaže odgovara onome što ona naslijedila i što je ona i njezin suprug su tijekom dugogodišnjeg rada doista i zaradili i uprihodili. I ja vam izvan toga doista ne mogu ništa reći. Ali kad kažete organizirana akcija, na koga sumnjate da je organizirao? Pa oni koji, ja sad ne mogu točno... Iz Hrvatske ili iz Europe? Ne mogu to tvrditi. Ja tvrdim dakle, da netko me očito nije u interesu da, da Hrvatska na toj poziciji ima svoju potpredsjednicu koja ima jedan vrlo, vrlo važan resor u komisiji. Povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa, dokad će se HDZ inatiti, odnosno hoćete li im poslati te putne naloge? Ma vidite, mi smo i sinoć imali. Mislim, poslali ste ih u medije, zašto ih ne pošaljete povjerenstvu? Pa to je predsjednik rekao. Dakle, ovdje se ne radi o sukobu interesa. Ovdje se radi o tome jesu li povređena načela djelovanja. Dakle, da se ovdje radi o dvostrukim računima, to bi bilo kazneno djelo. To bi bilo posao državne revizije, odnosno USKOK-a. Dakle, ovdje se radi o tome da li su povrijeđena načela djelovanja. I Upravni sud, i Ustavni sud, pogotovo Ustavni sud svojom odlukom iz srpnja, propitkuje Upravni sud da se očituje da li povjerenstvo, kada tvrdi da je pojedini dužnosnik kršio zakon u smislu kršenja načela djelovanja, a za koje djelo, navodno, sigurno nije propisana sankcija, da li povjerenstvo može takve odluke donositi? Dakle, nećete im dostaviti nalog? I držim, da bi kad se Upravni sud očituje i kad bude rekao da je, da je povjerenstvo u pravu, onda će vlada to morate dostaviti. Po meni, dok je to upitno, prekoračuje li svojim postupanjem povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa svoje ovlasti koje u zakonu nisu propisane, predsjednik vlade drži da im je sve dostavio što je sukladno zakonu trebao dostaviti. Tu se pojavila jedna informacija, navodno su redni brojevi tih putnih naloga tipa 86, 87, a riječ je o studenom mjesecu, dakle 11. mjesecu godine, pa se postavlja pitanje kako su tako niski ti brojevi, zar se u HDZ-u tako malo putuje ili se možda ne pišu putni nalozi redovno? Prije svega, veliki broj dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice kad je unutar države ne naplaćuje putne troškove. Ja prvi. S druge strane, postoje vam i županijske organizacije. Moj let od Dubrovnika do Zagreba na sjednicu predsjedništva evidentiran je u mom računovodstvu u županijskom odboru. Ja sada ne znam. Dakle, Dubrovačko-neretvanski HDZ. Splitski HDZ. Splitski. Ne, moj Dubrovačko-neretvanski. Da. HDZ ima svoju evidenciju putnih računa. Dakle, oni plaćaju vaš let, a ne centrala u Zagrebu. I ako se plaća moj let, ako se otvara putni račun, onda ga otvara moja županijska organizacija. Prema tome, ovo što je prikazano, to se vjerojatno nosi samo na troškove koje su direktno teretile središnicu. A ostali troškovi Osječko-baranjske ili Vukovarsko-srijemske, odnosno putni računi su evidentirani u tim organizacijama. Pazite, već čini se treću godinu za redom, ako se ne varam, Državni ured za reviziju nije našao niti jednu jedinu primjedbu u poslovanju Hrvatske demokratske zajednice. Po meni je, a ja znam da Državni ured prilično pažljivo češlje poslovanje političke stranke, pogotovo Hrvatske demokratske zajednice. I mi to želimo. I nikada, niti, recimo moj županijski odbor je već u posljednje 3 godine 2 puta prošao kroz provjeru državnog ureda i nije nađena primjedba. Nema tu potrebe po meni dvojiti oko toga da li je to ispravno, jer da nije, već bi to državni ured takvu nezakonitost svakako utvrdio, da je postojala. Na kraju moram vas pitati, dakle, ti unutarstranački izbori, je li išta jasnije kad će biti? Statutarno bi trebali biti u prvoj polovici iduće godine. Postoji li mogućnost da se odgode zbog predsjedanja Europskom unijom pa da budu iza lipnja? Teško. Nemoguće. Statut je tu po meni jasan. Dakle, kad će onda biti?
Pa izbori će biti u proljeće iduće godine, kao što su bili i oni prije 4 godine. Prema tome, nema razloga, niti bismo išli sada sa time da se rade izbori u ljeto. Kako gledate ove? A praktično bi kampanja za parlamentarne izbore trebala biti u ljeto. Nama to, moram reći, to nije ugodna situacija da iz jedne kampanje za unutarstranačke izbore uđemo neposredno u kampanju za parlamentarne izbore. Biće pogotovo neobično ako premijer bude Plenković, a predsjednik HDZ-a netko drugi. Mislite da bi u slučaju, najprije će predsjednik HDZ-a biti Andrej Plenković, ja to ne dvojim. Ali, i nakon unutarstranačkih izbora. Ali kažem, ako pobjedi netko drugi... Ne bi onda Andrej Plenković bio prvi. Pa bar prije, tehnički do izbora možda. Pa to je sad u Njemačkoj, to nije sporno. Da. Sad vam u Njemačkoj imate... Pa to ne bilo sporno, ali budite uvjereni da se neće promijeniti. Vjerujete u pobjedu Andreja Plenkovića, iako sad se spominje čak i Oleg Butković kao kandidat, iako on tvrdi da to nije točno. Mislim da je Oleg u intervju u Novom listu apsolutno odbio tu mogućnost, ali tako je rekao, i ja mu vjerujem. Znači, proljeće iduće godine definitivno nema odgađanja, pa evo, pozivate sve kandidate da se strpe da prođu predsjedničke izbori pa da onda krenu u kampanju. Pa, bilo bi dobro da za tome tu ambiciju do izbora Kolinde Grabar-Kitarovića, nakon toga ćemo se svi koji imaju namjeru kandidati moći predstaviti svojim članovima i tražiti njihovu podršku na unutarstranačkim izborima. Hvala vam, gospodine Bačiću, evo na ovom gostovanju intervju. Hvala vama.